by my bed for you here now. Dobrodošli u moj novi vlog. Danas putujem za London, najavila sam to na svom Instagramu. Idem s Panasonicom koji me šalje tamo na jedne posebne seminare, ali vodit ću vas kroz cijeli svoj put. Ovo će biti onako jedan opuštajući beauty vlog. Ovaj posao zaista ima i divnih strana, a to su ovakva putovanja i probat ću vam što bolje sve snimiti, da vam bude što zanimljivije i što zabavnije. Naravno, nigdje ne idem bez slušalica, tako da sam sad tek spremna. I can feel my instincts here for you here now. By my bed for you here now. Here now. Upravo smo sletili u London, otišli smo na WC i sad idemo dalje. Čekamo da nas neko pokupi i onda ćemo otići u hotel i od tamo idemo zapravo dalje jer ne znam koji je plan dok ne vidim plan i program, tako da... Sinoć vam nisam snimala više ništa jer sam doslovno legla u krevet oko 9 sati, zaspala i probudila se ujutro u 8. Bili smo na doručku, vidjeli ste malo kako to izgleda. Prekrasan doručak, doista engleski doručak, morala sam to probati pošto sam ovdje. Za 15 minuta nalazimo se u lobiju hotela i idemo na taj event, odnosno na te radionice. Prvo idemo u taj neki Japan House, japansku kuću, gdje ne znam točno šta nas čeka, ali snimit ću vam sve tako da ste mi pratnja na neki način. I vrijeme je čak lijepo, nekih 8 stupnjeva je taman za laganiju jaknicu, pa ću napraviti putem odmah i neke fotke da mogu to podijeliti s vama na Instagramu. Tako da idem se spremiti do kraja i onda idemo dalje. Letters burning by my bed for you here now. Leave it to the wayside like you do for you. Imagination calling mirrors for you. Evo nas na eventu, čekamo prvi susret, odnosno prve prezentacije. Slikali se jesmo, super smo se najeli i sad ću malo oddrijemat, ali ću paralelno i slušati. Here now. Letters burning by my bed for you here now. Really, what I'm going to share with you guys is I can feel my instincts here for you here now. By my bed for you here now. Here now. You know it is for me. Treći dan u Londonu. Danas smo ovdje do 2 sata negdje, još idemo sad pogledati cijeli London, odnosno ove sve znamenitosti koje želimo svakako obići. Jučer je dan bio jako produktivan, ali to vam baš želim sjest i onako malo više objasniti što sam zapravo tu radila, što smo vidjeli, koji novi trendovi dolaze u Hrvatsku.
i općenito koji novi trendovi polako se stvaraju. I predivno iskustvo, doista uživala sam u svakom trenutku, u cijeloj organizaciji. I evo sad idemo u obilazak Londona i nakon toga vraćamo se do hotela, spakirat se i lagano na aerodrom, imamo transport, tako da kažem vam, sve je organizirano, doista mogu se opustiti u potpunosti i uživala sam u ovom putovanju, ali još ću vam se javiti. Ok, došli smo do Big Banga, taksi nas je došlo nekih 150 kuna, ali tako? 150-160 kuna, sad ću vam pokazati kako Big Ben izgleda. Znači, sami ovim skelama i niš se ne vidi, ali nema veze, ne možeš doći u London da ovo ne vidiš. Ovo izgleda kao na našem trgu, one zgradice. Da. Katastrofa. Here now, letters burning by my bed for you. Here now, I can feel my instincts here for you. Here now. Evo, vratili smo se iz obilaska grada. London je prekrasan, predivan je, ali je ogroman. Super nam se potrefilo jer doista danas je lijepo vrijeme i sunčano je, što nije tipično za London. Vidjeli smo sve znamenitosti koje smo planirali i London kao London je predivan grad i htjela bih svakako doći opet tu, posjetiti ga. Svakako bih htjela ponovno doći u London, možda više privatno sa nekim dečkom ili nešto tako. Event se održava u japonskoj kući gdje su nam predstavili nove trendove koji će biti aktualni uskoro na tržištu i u beauty segment, odlični fenovi za kosu, odlične pegle, sve cure će razumjeti koliko je nama to bitno i doista veselim se ako će to stići kod nas. Ne znam da li koristite njihove proizvode, ali meni su daleko najbolji, koristim i fotoaparate Panasonic i beauty uređaje i vama dijelim epilatore i bit će još jako puno giveawaya, tako da zapratite ih na Instagramu. Pogotovo Panasonic Adriatic koji pokriva našu regiju i ja ću se potruditi da budem prva da vas informiram o svemu što dolazi kod nas i kakvi su ti proizvodi. Još jedna jako zanimljiva stvar koju sam čula na seminaru, a to je da što se tiče Instagrama i kontenta, da će se sve mijenjati u smjeru da će se puno više preferirati što je prirodno, da će puno više fotke biti neobrađene, ne sa toliko filtera i Photoshopa, što me jako veseli jer znate da ja volim prirodno. I da će biti nesavršeno novi trend, odnosno sve ono što je onako u prirodi kako je, a svi smo mi nesavršeni, da to dolazi kao nešto što će biti aktualno i zanimljivo ljudima, da više nisu zanimljivi svi jednaki ljudi, photoshopirani, botoksirani i izoperirani. Veselim se svim novim trendovima što dolaze i hvala još jednom Panasonicu što mi je dao priliku da predstavljam nas u najboljem svjetlu ovdje u Londonu. Sada ću se spakirati i krećemo na aerodrom.